Strah vjernika da mu djela budu poništena, a da on to i ne zna. Od Abdullaha ibn Mes'uda radijallahu anhu spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: Sibabul muslimi fusuk wa qitaluhu kufr. Vrijeđanje muslimana je grijeh, a borba protiv njega je nevjerstvo. Šta znači ovaj hadis? Naime, govori o tome da grijesi zaista utiču na vjeru, utiču na iman i izvode čovjeka iz njegovog normalnog kolosijeka u kojem se on uživa sva prava mu'mina, vjernika i muslimana i ulazi u područje gdje se naziva fasikom. Fasik ili kufr, što znači ovdje osobina kufra, osobina nevjernika. Vrijeđanje muslimana. Vrijeđanje muslimana možemo zaokružiti u tri stvari. Prvo, ako čovjeka vrijeđamo, a on je tu s nama, sjedi, i u lice mu govorimo neke stvari, to se zove vrijeđanje, uvreda. To nije dozvoljeno. Drugo, ako čovjeka nema tu, nije u društvu, a mi o njemu govorimo, što je istina, nismo ništa slagali, to se zove ogovaranje, gibet. Također veliki grijeh, nije dozvoljeno. A ako to što govorimo nije istina, onda je to potvora. To je laž na čovjeka, što je još veći grijeh. E zato treba voditi računa i kaže nam ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem: sibabul muslim, vrijeđanje muslimana, ogovaranje muslimana, potvaranje muslimana je fusuk. Fusuk je jedna od najvećih vrsta grijehova. Više nego običan grijeh. U šerijetskoj terminologiji, kada vidimo ajete i hadise, fusuk se koristi za grijehove koji nisu uobičajeni baš. Znači, vrijeđanje drugog čovjeka, narušavanje njegove časti, ugrožavanje njegovog, jednostavno njega kao bića, njegovog identiteta ili bilo koju vrstu njegove ličnosti, da čovjek na neki način poništi, uvrijedi, to je vrlo, vrlo ozbiljan grijeh, a danas vrlo zastupljen. To je danas postalo tako lako, tako jednostavno, bez ikakvih problema. Ljudi razgovaraju, ogovaraju druge uz kafu, uz kolače, uz piće. Čak šta više, nema druge teme za razgovor osim drugi ljudi. I to o stvarima koje često nisu ni istine, ali čak i ako su istina, a čovjeka nema tu, to je ogovaranje, to je gibet, to bi trebalo izbjeći pod svaku cijenu. A borba protiv muslimana je kufr, to jest veliki grijeh koji ne priliči muslimanima uopšte da ga čine. Da postoje međumuslimanski sukobi, da se muslimani sukobljavaju, pa ni verbalno, a kamoli fizički ili na neki drugi način, to nije zamislivo i nije prihvatljivo, iako i to se nažalost dešava, i to i danas ovih dana.